recimo, ovako, hipotetički. Vi nešto znate. O nečeme, nekome, znate. Dobro. I sad, znate da bi ja to htio znati. E sad vi zbog nečeg, nekog osobnog razloga, meni to ne smijete reći. I još smo mi prijatelji. Jel to laganje? Jel ti to nešto za ispit? Jer ako se radi o, ispovjednoj tajni, onda ti je to van zakon. Nije za ispit. Znači, znate o nekome nešto i meni to nećete reći. Jel to u redu? A sad, mislim, ovisi o čemu se radi. Jesi ti to možda želiš ispovjediti? Hoće velečasti! Šta? Ženici? Šta pričaš ti, kako ženba? Neprirodno je da muškarac u tvojim godinama nema djecu.